Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam ukusne pužiće s orasima, mekano i slatko pecivo lijepog izgleda. Recept je vrlo jednostavan, a u ovom videu ćete naći sve detalje kako ih napraviti da ispadnu zaista savršeno. Prvo ćemo otopiti 125 g maslaca ili margarina u 200 ml mlijeka. Miješamo cijelo vrijeme i čim se otopi, mičemo s vatre. Još toplu smjesu mlijeka i maslaca uliću u veliku posudu. Zatim ćemo dodati 30 g šećera, malo soli i 7 g suhog kvasca. Odvojit ću 2 žumanjka te ih ubaciti u smjesu, a bjelanke ostavljam za kasnije kada ćemo praviti nadjev. Zatim sve treba promiješati. Trebamo i 550 g glatkog brašna kojeg ću dodati u 2 puta. Pa kad sve sipam, zamjesit ću glatko tijesto. Zatim ćemo sve prebaciti na poprašnjenu podlogu, pa na njoj također kratko premjesiti tijesto. Vratit ću ga u posudu, prekriti prozirnom folijom i ostaviti da se diže sat vremena. Dok se tijesto diže, pripremit ćemo nadjev. Izmutit ću 2 bjelanjka u čvrsti snijeg, pa dodati 50 g šećera i opet mutiti. Na kraju treba ubaciti 150 g mljevenih oraha koje ćemo dobro ručno izmiješati. Dignuto tijesto ćemo istresti na pobrašnjenu podlogu i kratko ga premjesiti. Prerezat ću ga na 2 jednaka dijela pa ću prvu polovicu razvaljati u oblik pravokutnika. Uzet ću polovicu nadjeva s orasima te ga razmazati po cijeloj površini tijesta. Zatim ćemo tijesto zarolati te narezati na pužiće debele oko 2 cm. Prije nastavka videa pozivam vas da zapratite naš kanal jer ćete nam tako najbolje pomoći u snimanju novih recepata. Slažemo ih u protvan od pećnice prekriven papirom za pečenje. Između pužića ostavljamo mali razmak. Na isti način ću pripremiti i drugu polovicu tijesta. Pužići se peku u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 20 minuta. Kad su gotovi ostavljamo ih da se prohlade, pa na kraju posipavamo sa šećerom u prahu. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!